Kamenica zaražena norovirusom, uzgajivači u problemima. Kohezijski fondovi kao osnova razvoja. U Klarisi održano natjecanje u spravljanju tradicionalne delicije. Dobar vam dan u vijestima Libertas televizije. Veterinarska inspekcija utvrdila je prisutnost norovirusa u 3 od ukupno 5 uzgajališta kamenica na Pelješcu, zbog čega je odgođena manifestacija Dani Malostonske kamenice. Više o svemu donosimo vam u temi dana ukratko i na početku vijesti. Nije ni prvi ni zadnji put da se događa takve neke stvari, znači treba imati kontrolu stalno u moru, znači kontrola mora i kontrola samih školjaka. Ako se vidi da nisu školjke za upotrebu, jednostavno je zabrana upotrebe tih školjaka. Gradski vijećnik Jadran Barač, bivši gradonačelnik Andro Vlahušić i Vidok Bogdanović podnijeli su tužbu Općinskom sudu u Dubrovniku radi utvrđivanja ništetnosti ugovora i njegovih dodataka između grada Dubrovnika i Društva prijatelja Dubrovačke starine. U svojoj tužbi pozivaju se na članak Zakona o vlasništvu i drugim stvarnim pravima u kojem piše da je svako raspolaganje nekretninama u vlasništvu jedinica lokalne samouprave koje bi bilo bez javnog natječaja i bez naknade utvrđene po tržišnoj cijeni predstavlja ništavno raspolaganje. Bogdanović je 1998. potpisao sporni ugovor s DPDS-om, a sada želi utvrditi njegovu zakonitost. Je li on utemeljen na zakonu ili je nezakonit, a ja sam ga potpisao. Ja mislim 98. Da. Prema tome, ja sam, da bi se ta stigma makla, odnosno da bi se to riješilo, nije bilo raspoloženja ovako nekakvog, nazovimo, van institucionalnog, recimo da grad pita nekoga mjerodavnog. I došli smo do zaključka da neko, ovo su moji motivi, da se vidi je li to, ne da se DPDS-u nešto digne ili ne digne. Vlahušić je također 2010. potpisao dodatak ugovora s DPDS-om. Stoga gradonačelnik Franković i tajnik Društva prijatelja Denis Orlić smatraju da su Vlahušić i Bogdanović ti koji su nanijeli štetu gradu. Oni govore da je bio štetan ugovor kojega su oni zaključili. Dakle, oni govore da su oni prouzročili gradu štetu, a ne Društvo prijatelja. Jesu li ili nijesu prouzročili štetu, oni to najbolje sami znaju. Čudi me da ljudi na neki način govore da su oni krivo radili. U prirodi je čovjeka da ne voli baš toliko, osim ako nije u ispovjedaonici, priznava svoje greške. A oni javno priznaju svoje greške. Zašto i kako? Ne mogu tu ulaziti. Ja mislim da je ovo čista politička promocija. I sad ta dva aktera tvrde da je ugovor ništetan. Što znači u biti da ako je on ništetan, da je on štetan za grad. Što onda preneseno znači da su upravo oni nanijeli štetu grade Dubrovniku. Zato i ja i preporučam da lijepo uzmu, što bi naši stari ljudi rekli, česu ili torbicu i upute se lagano prema Remetincu, jer ako su oni potpisali štetan ugovor za grad, onda im je jedino mjesto u Remetincu. Prihod od gradskih zidina dijeli se tako da 60% pripadne gradu Dubrovniku, a 40% Društvu prijatelja, koje, ističe Franković, ta sredstva koristi za obnovu spomeničke baštine. Jasno je da su proračunske obveze velike i svakim danom su one sve veće i veće, ljudi žele veću kvalitetu života, onda se samim time prioriteti usmjeravaju i u nekim drugim segmentima. Zato je dobro da postoji Društvo prijatelja Dubrovačkih starina koji godinama gospodari našim fortifikacijskim sustavom, obnavlja ga, urednim ga održava i zato mi jesmo jedini grad u Republici Hrvatskoj koji možemo reći da imamo izvorni fortifikacijski sustav sa savršeno održavan. I to su i pohvalili iz UNESCO-a. Stoga je ovaj model upravljanja spomeničkom baštinom uistinu dobar, kvalitetan i pozitivan i vidimo da je Šibenik krenuo sa nekim modelom koji je vrlo sličan onom dubrovačkom. S tim da moram podsjetiti da ovaj dubrovački postoji dugi niz godina. Odluku o tome je li ugovor između grada i Društva prijatelja u skladu sa zakonom ili ne, donijeće sud. U Dubrovniku je održana 28. konferencija radnog naziva Prijatelji kohezije. Više zna Nikša Grljević. Održavanje konferencije iniciralo je Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova kako bi se raspravilo o ključnim pitanjima vezanim za novi prijedlog višegodišnjeg financijskog okvira. Mi smo u rujnu 2018. godine na zadnjoj konferenciji Prijatelja kohezije prihvatili da ove godine Hrvatska bude domaćin ovako važne konferencije. Zašto je ona važna? Zato što se trenutno pregovara o
budućnosti Europe, o kohezijskoj politici Europske unije, to znači novi europski proračun. Stoga smatram da današnja prisutnost ovdje na konferenciji svih 28 zemalja članica govori u prilog tome koliko je ova tema iznimno važna, posebice kad govorimo o kohezijskoj politici i višegodišnjem financijskom okviru. Iako je Republika Hrvatska najmlađa po stažu u Europskoj uniji, neke uspjehe nam nitko ne može poreći. Mi na neki način eto primatelj europskih sredstava, uplatili smo u hrvatski proračun u posljednjih 5 godina, uplatili smo u europski proračun članarinu od 18,1 milijardu kuna, povukli preko 10,1 milijardu kuna u plusu, sigurno nije mala brojka za hrvatske građane. Ono što svakako treba istaknuti je vidljivost europskih projekata na terenu. Ono što smo nekoliko puta istaknuli u posljednje 2 godine, 5 puta povećana stopa ugovaranja, svi ciljevi N+3 koje je Europska komisija stavila pred nas do kraja 2018. godine su ispunjeni, preko 100% ne ugovorenosti nego ovjerenosti europskih sredstava u sva tri operativna programa i programu ruralnog razvoja, sigurno je dobra informacija. A što fondovi znače Republici Hrvatskoj najbolje govori sljedeći podatak. 80% javnih investicija koji se financiraju iz europskih fondova sigurno nisu mala brojka. Time nas Opća uprava za proračun Europske komisije svrstava na drugo mjesto nakon Portugala. Mislim da važnost europskih fondova je značajna i mislim da treba prema najmlađoj zemlji članici sigurno imati poseban na neki način status kad govorimo o onome što je pred nama. Ipak i pred nama su, kao članici Europske unije, i neka teža vremena. Svjesni smo da kako Brexita, svjesni smo sigurnosti migrantske krize koja je zahvatila Europsku uniju, svjesni smo globalnih izazova i naravno da smo voljni sudjelovati zajednički sa komisijom i u dogovoru i u pregovorima. Uvijek volim reći da nikada nije gotov dogovor dok nije finalni dogovor postignut. Mislim da trebamo svi zajednički do kraja ove godine donijeti svu europsku regulativu koja se tiče nove financijske perspektive. Mislim da će i naše predsjedanje Europskom unijom, kako mi se čini iz ovih razgovora, sigurno obilježiti i donošenje europskog proračuna u triju sa Finskom i Njemačkom. No, Odbor regija ne podržava smanjenje izdvajanja za kohezijsku politiku, dok pak ostala europska tijela idu u tom smjeru. Prijedlog Komisije za kohezijsku politiku je jednostavan i pragmatičan. Identificirali smo značajke svake zemlje članice, te definirali broj ključnih investicija za njih. Mislim da će sada, kada su suglase stavovi, kohezijska politika biti bolje usmjerena ka ravnomjernom razvoju svih dijelova Unije. A ovaj plan planira se provesti kroz niz faktora. Simplifikacija je jedan od ključnih elemenata. Bilo je puno pritužbi oko kompleksnosti i sama se zalažem za radikalnu simplifikaciju. Nije dobro kada su sredstva nedostupna zbog birokracije. Stav povjerenice je kako budući projekti na krajnjem jugu neće biti ugroženi promjenom alokacije sredstava, što se donekle kosi sa stavovima jedinica lokalne uprave i samouprave. Novost 20. po redu jubilarnog Dubrovačkog karnevala je maškarani kompeticijun u spravljanju šporkih makarula u restoranu Clarisa. Tamo je bila i naša ekipa. Šporki makaruli tradicionalno su jelo feste Svetog Vlaha, ali i poklada. Danas je tako u restoranu Clarisa održan maškarani kompeticijun u spravljanju upravo šporkih makarula. Cijeli ovaj šušur koji se događa je nama ohrabrenje da smo pogodili, jer osim što je ukusno, to je i dio dubrovačke tradicije baš ovih dana oko Svetog Vlaha i poklada, tako da mislim da je to pravi pogodak. Osim toga, imali smo jednu radionicu mladog kuhara Damira Šarića koji je pokazao kako se spravlja famozni dubrovački toč od šporkih makarula. Uz glazbu i ples svi natjecatelji dali su sve od sebe, ali se pritom i dobro zabavili. Prvo dobru zabavu, a mjesto to je više natjecateljski. Najbolje da se dobro zabavimo. Dojmovi, pošteno, odlično, fenomenalno. A saznali smo i koja je to tajna dobrih šporkih makarula. Kvalitetno meso, dobro vino i dobra volja. U natjecanju su sudjelovali hoteli Valamar Dubrovnik, Hotel Hilton Imperial, Hotel Lero, Hotel Adria te turističko ugostiteljska škola Dubrovnik koja je odnijela pobjedu. Pa meni je to drago. Drago je da imaju mladost, da ima voje za borice i
i ući u utakmicu sa ovim starijim. Kakvi su bili drugi makaruli, probali ste sve kao član? Probali smo sve, po meni je falilo Mirodija i to drugo manje više, sve je to u nijance, nije to lako sad ocijeniti, ali eto, drago mi je da je putem bodova da su ovi došli prvi i to je to. Kompeticijun je organiziran upravo na 20. obljetnicu ovog Dubrovačkog karnevala, a iako se radi o tradicionalnom receptu, izgleda da i ovdje na mladima svijet ostaje. Prema sustavu za prijavu i odjavu turista e-vizitor u Dubrovniku je od 1. do 28. veljače boravilo 28.495 turista, što je za 92% više nego u istom razdoblju prošle godine. Također ostvareno je 49.397 noćenja, odnosno 38% više nego u istom razdoblju prošle godine. U veljači u Dubrovniku najviše gostiju bilo iz Hrvatske, Njemačke, Bosne i Hercegovine, SAD-a, Švedske, Koreje, Belgije, Kine, Finske i Danske. Od ukupnog broja turista od 1. do 28. veljače 25.779 gostiju je odsjelo u dubrovačkim hotelima, što je 106% više nego lani, a zabilježeno je 38.178 noćenja, odnosno 49% više nego u istom periodu prošle godine. U privatnom smještaju tijekom veljače odsjelo je 1809 gostiju, što je porast od 14% u odnosu na veljaču 2018. a zabilježeno je 6993 noćenja, što je 2% više nego prethodne godine. Rekordna predsezona i početak godine u Dubrovniku rezultat je povezanosti sa 7 europskih destinacija, ali i charter programa dolazaka Senior Grupa iz Skandinavije i Njemačke u organizaciji putničke agencije V-Turistik članice Karaci Grupe i RSD Reisen iz Njemačke, preko kojih će do 11. svibnja u Dubrovnik doći preko 30.000 posjetitelja. Osnovna škola Ivana Gundulića jedina je dubrovačka škola koja je u ovoj nastavnoj godini započela s eksperimentalnim programom Škola za život. Provjerili smo kako se u samom programu snalaze i učenici i nastavnici. Škola za život podrazumijeva novi program učenja i obrazovanja, prilagodbu i edukaciju nastavnika te nabavu nove opreme. Na sve te novine cijelu ovu školsku godinu privikavaju se i učenici i nastavnici u osnovnoj školi Ivana Gundulića, u kojoj se tijekom ove školske godine provodi eksperimentalni program Škola za život. Pa, apsolutno smo zadovoljni, znači nove metode poučavanja su svakodnevnica postala i našim nastavnicima i učenicima. Učenici budno prate. Zainteresirani su zapravo i evo, apsolutno smo zadovoljni što smo prva škola u Dubrovniku koja je krenula u taj eksperiment. Nije nimalo lako, teško je, zahtjevno je, učitelji imaju puno više obveza, ali rezultati su vidljivi. Evo, apsolutno smo zadovoljni što smo u tome. Moram reći da je naša dva učitelja hrvatskog jezika su u ovom cijelom procesu postali mentori drugim učiteljima Hrvatske. Ljudi su se malo više povezali. Evo, nedavno smo, prošli tjedan smo sudjelovali u projektu gdje sa 4 škole, još iz Hrvatske, znači sa školom Njabukovac iz Zagreba, iz Karlovca, iz Gospića, išli smo s našim učenicima u posjetu. Drugi načini poučavanja što djecu veseli i na nekakav lakši način možda dolaze do rezultata i do istoga cilja kao i prije. Ravnateljica osnovne škole Ivana Gundulić otkrila nam je i koje su najčešće prepreke s kojima se suočavaju u novom načinu obrazovanja. Poteškoće uvijek ima, mogu reći da su najveće poteškoće možda tableti koji su kvarljivi i koji učenici nisu na njih navikli, pa evo dolazi svakodnevno možda do kvarenja. To je onako istakla bi kao najveći problem koji u hodu rješavamo. Međutim, škola se prilično opremila, neki dan smo evo 9 pametnih ploča je instalirano, stavljeno, postavljeno, već smo prethodno imali 2. Vidimo da učenike veseli taj rad i da jako dobro to prihvaćaju i traže sve više i više. Evo, mi svakodnevno promišljamo i radimo na nekim novim projektima kako bi oni primili što bolje i kvalitetnija znanja. Znači, ja bih rekla da je cilj ove eksperimentalne i zapravo kurikularne reforme podizanje kvalitete nastave. To nam je glavni cilj, podizanje kvalitete i da što više učenici sadržaja svladaju na satu. A kako i sama ravnateljica kaže, Škola za život je dugotrajan proces koji zahtjeva puno rada i na koji se svi još trebaju priviknuti, a sve to kako bi se podigla kvaliteta nastave.
U ovotjednom izdanju emisije broj 1 između ostalog možete pogledati i razgovor s Mihom Bobićem. Pod njegovim vodstvom mlađi juniori vaterpolo kluba Jug osvojili su naslov prvaka Hrvatske u svojoj kategoriji. Ja isto ne znam, u našem hrvatskom prvenstvu ne mogu se sjetiti finale da je završilo bez primjenog pogotka. Stalno govorim da se tako da im se događaju možda u nadama gdje je velika razlika kad neko fizički moćni i onda ti rezultati od 3, 4, 5-0 nisu rijetkost. Ali to u nadama, ovo su mlađi juniori, djeca od 15-16 godina. Stvarno nevjerojatno. A nevjerojatno je podatak što je i Jadran zaista zasluženo prvo ušao u finale, drugo fizički su dosta moćni isto kao i mi. A na toj utakmici obrana odradila najveći dio posla, naravno na čelu sa našim golmanom Jurišićem, a i sam obrana njemu olakšala da on ima i teških, a i lakih obrana. Danas bi dubrovački malonogometaši trebali doznati protivnika u polufinalu Kupa Hrvatske u futsalu. Podsjetimo, Skver, Uspinjača iz Zagreba, Novo vrijeme iz Makarske i Alumnos iz Zagreba borit će se za prvi futsal trofej ove godine. Također, Dubrovnik je konkurirao za domaćinstvo ove manifestacije, no Final Four će se sigurno igrati u Slavonskom Brodu. Veterinarska inspekcija utvrdila je prisutnost norovirusa u 3 od ukupno 5 kontroliranih uzgajališta kamenica na području Pelješca. Zbog toga je odgođena i manifestacija Dani malostonskih kamenica. Više o svemu donosimo vam u temi dana. Na jednom dijelu akvatorija Malostonskog zaljeva utvrđena je prisutnost norovirusa. Zbog mogućih zdravstvenih posljedica otkazana je i manifestacija Dani Malostonske kamenice. Dubrovački znanstvenik na Institutu za more i priobalje Sveučilišta u Dubrovniku smatra kako je glavni uzrok razvoja virusa u nepravilnom pražnjenju podvodnih septičkih jama, odnosno fekalno onečišćenje. Nije ni prvi ni zadnji put da se događa takve neke stvari, znači treba imati kontrolu stalno u moru. Znači kontrola mora i kontrola samih školjaka. Ako se vidi da nisu školjke za upotrebu, jednostavno je zabrana onaj upotrebe tih školjaka. Problem je što imamo, a niko neće da nešto priča o tomu, samo nešto prešutimo, idemo dalje, a osnovni problemi se ne rješavaju. Septičke jame po zakonu moramo biti vodonepropusne i moramo se prazniti. Ajde, neka mi bilo ko u Hrvatskoj ovom dijelu donese potvrdu da ispraznim septičku jamu. Onofri nam je također pojasnio i kako bi se trebalo riješiti virusa iz kamenica. Znači, kamenice tamo održavaju određeno vrijeme sa dobrim protokom i to sve jednostavno izađe iz njih. Ja ne govorim da je virus uništen, jednostavno izađe iz onog mesa. Jer zna se da ako je u moru bakterija ili virus jedan, kamenica koja filtrira i po 200 litara mora dnevno, koncentracija tih jedinki, bilo virusa, bilo kamene, bilo one bakterije, 20 u živom mesu školjke. Prema tome, kontrole to traje dok se uzmu uzorci, dok se obradu, kad vidu da je nula ili neka prihvatljiva minimalna količina, onda kamenice opet i ostali školjkaši mogu ići u promet. Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije proteklih dana primio je i prve osobe zaražene norovirusom, a koji su konzumirali kamenice s područja Malostonskog zaljeva. U njihovoj stolici je izoliran norovirus, tako da je odmah naša služba alarmirala i veterinarsku inspekciju sanitarnog veterinarskog inspektora u županiji, koji je uzeo uzorke i u školjkama je dokazan upravo taj norovirus, koji su onda donijeli i mjeru zabrane puštanja u promet tih školjki. Tako da od početka veljače, znači kad smo zabilježili te prve slučajeve, našoj službi nije bilo više prijava oboljelih iz razloga, znači upravo što je donešena i ova mjera. Iz Instituta za more i priobalje Sveučilišta u Dubrovniku napominju kako je norovirus vrlo kompleksan te da mu je dug životni vijek. A norovirus, virusi kao virusi su vrlo problematični za ljudske organizme, mogu živjeti u mulju i inaktivno stanju i do 100 godina ako dođu u živo tkivo, znači opet postavu virulentni i opet se aktiviraju. Oni su negdje na granici žive i nežive prirode. Upravo zato i Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije napominju kako će biti potrebno još neko vrijeme dok područje Malostonskog zaljeva bude sigurno za konzumiranje kamenica.
Pa što se tiče samih uzročnika u školjkama, on se dugo zadržava u školjkama prema nekim preporukama, znači potreban je period i od 28 dana da dođe do potpunog čišćenja iz školjki. Norovirus zasigurno je ove godine pokvario planove svim ljubiteljima kamenica i tradicionalno dobre feste u Malome Stonu, za koju ćemo morat pričekati blagdan Svetog Josipa, ali sljedeće godine. Glavna skupština Zagrebačke banke, koja je sazvana za 10. travnja, trebala bi donijeti odluku da se gotovo cijela prošlogodišnja dobit raspodijeli za isplatu dividende. Više donosimo u poslovnim minutama. Zagrebačka banka je u 2018. godini ostvarila dobit nakon oporezivanja od 1,86 milijardi kuna, što je za 1,2 milijarde kuna više u odnosu na godinu ranije. Kako se navodi u pozivu na glavnu skupštinu objavljenom na internetskoj stranici Zagrebačke banke, uprava i nadzorni odbor predlažu glavnoj skupštini da se 1,85 milijardi kuna rasporedi za isplatu dividende, a 3,1 milijun kuna u zadržanu dobit banke. Time bi se dioničarima isplatila dividenda u iznosu od 5,79 kuna po dionici. Kako se navodi u prijedlogu odluke o isplati dividende, isplatit će se dioničarima koji su upisani u depozitoriju Središnjeg kirilinškog depozitarnog društva na dan 17. travnja 2019. godine. Datum od kojega će se trgovati dionicom Zagrebačke banke bez prava na isplatu dividende je 16. travanj 2019. godine, dok tražbina na isplatu dividende dospijeva dana 7. svibnja ove godine. Uz skroman promet, cijena dionice Zagrebačke banke na Zagrebačkoj burzi kreće se danas ujutro na razinama od prethodnog dana na 63 kune. Zbog neophodnih radova sutra će bez struje biti trafostanica Solitudo 2, dio ulice Vatroslava Lisinskog, dio ulice Ivana Zajca i Riječke. Radovi će trajati od 9 do 12 sati. Također sutra bez struje će biti ulica od Srđa od broja 11 do broja 50, Lokrumska ulica i Gornji Kono 12 od 8.30 do 13 sati, a od 9 do 11 sati bez struje će biti Knezovi. Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra od 9 do 12 sati bez struje će biti Diklići izvod Pendovo selo. Predstavljanje knjige sasvim neobične priče Jelice Dženero držat će se večeras početkom 18.30 u čitaonici Narodne knjižnice Grad. Predstava Nemraš pobjeć od nedjelje održat će se u petak s početkom u 20 sati u kazalištu Marina Držića. Radionica Marketing na društvenim mrežama Facebook i Instagram od 0 do 100 održat će se u subotu 9. ožujka u prostorijama Dure s početkom u 10 sati. Trajanje radionice je 6 sati. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme. Najviša temperatura zraka iznosila je 17 stupnjeva. Sutra nas očekuje većinom suho i sunčano te danju toplije. Zapuhat će umjereno jugo, poslije podne i osobito navečer ponegdje i jako. Jutarnja temperatura od 7 do 11, najviša dnevna uglavnom između 14 i 18. Gruda 16, Župa Dubrovačka, Lapad, Gorica, Mokošica i Gruž 15, Cavtat 14 stupnjeva. Najtoplija danas bila je Vela Luka sa 17, Ploče, Vid i Metković 16, Korčula, Lastovo i Mljet 15 stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji tijekom većeg dijela dana, u kojem ni meteoropati ni kronični bolesnici neće imati tegobe uzrokovane vremenom. Pogoršanje biometeoroloških prilika koje se očekuje tek u noći moglo bi najosjetljivijim skupinama ljudi uzrokovati nesanicu ili slabiji san. Koncentracija peludi čempresa u Dubrovniku je visoka. Glumac Luke Perry jučer je preminuo u 52. godini života, a od njega su se na društvenim mrežama oprostili fanovi, ali i bliski suradnici. Više donosimo u Libertas hashtagu. Vijest da je glumac Luke Perry preminuo proširila se Hollywoodom brzinom munje. Zvijezda kultne serije Beverly Hills preminuo je u 52. godini života nakon pretrpljenog moždanog udara koji je bio previše jak da bi se glumac oporavio. Tugu zbog velikog gubitka i sućut Perryovoj obitelji izrazile su i brojne slavne osobe preko društvenih mreža, među kojima su i izvršni producenti serije Riverdale u kojoj je Perry glumio.
Posljednje zbogom putem društvenih mreža ubrzo su uputile i brojne slavne osobe od kojih su neke bile vrlo bliske s Perijem, dok je drugima bio glumački uzor i vječna inspiracija. Luke Perry je jedna od najboljih osoba koje sam ikad upoznala. Nisam imala zadovoljstvo bolje ga upoznati, iako sam željela. Moje srce se slama kada pomislim na njegovu obitelj i prijatelje. Žao mi je, počivaj u miru, napisala je glumica Selma Blair uz objavljenu Lukeovu fotografiju. I bilo je to sve u vijestima Liberty televizije. Ponovno smo zajedno sutra u 17.30. Do tada, lijep pozdrav!